U sklopu vinodolskih ljetnih večeri u Grižanama se gitarističkim recitalom predstavila ukrajinska gitaristica Viktorija Kulikovska. Koncert je održan u crkvi Svetog Martina. U crkvama uvijek kad nastupaš, to je uvijek ugodna atmosfera, uvijek sebe lijepo čuješ i naprimjer za nekakvu glazbu iz dobe renesansa, iz dobe baroka, recimo kao poput Baha, pa to je fantastično. Ovom prigodom moram se zahvaliti župniku Tomislavu Ćuriću što nam je otvorio vrata ove prelijepe crkve i omogućio da nam da održimo koncert vrsne ukrajinske solistice na gitari. Viktorija Kulikovska dobitnica je više nagrada na međunarodnim gitarističkim natjecanjima. Posebno područje njezinog rada je ukrajinska tradicionalna glazba. Ova se umjetnica publici predstavila djelima poznatih autora, ali i onim vlastitim. U programu ja stavim uvijek i poznate skladbe koji već su napisani, ali uvijek radim neke nove aranžmane. Stalno non stop nešto pišem i svaki novi koncert, svaki novi program, to je nešto novo. I sama pišem za gitaru. Ova Ukrajinka u Zagrebu živi od 2019. godine i ovdje se osjeća vrlo dobrodošlo. Posebno je zahvalna na pruženoj podršci i solidarnosti hrvatskog naroda ratom zahvaćenoj Ukrajini. Posebno od srca i Hrvatskoj i hrvatskom narodu. Hvala vam veliko od Ukrajine i od Ukrajinaca za vašu veliku podršku nama. Grižani će koncertom večeras obilježiti Dan pobjede domovinske zahvalnosti i Dan hrvatskih branitelja, ali i mjesni blagdan Majke Božje Snježne. Na koncertu će nastupiti tamburaški orkestar KUDA dr. Antun Barac, polaznici harmonikaškog centra Fortissimo i uvijek rado viđeno lice griški kantautor Neven Barac. Program se dalje nastavlja u petak i u subotu. Koncert započinje večeras u 21 sat.